hrabre poginule i ranjene branitelje. Njihovim porodicama na svaki mogući način i zajedničkim naporima moramo ublažiti gubitak najdražiji. Kao što znate, u našoj ideji proglašenja autonomne pokrajine Zapadna Bosna pismeno su obavješteni su predsjedatelji Ženevske konferencije Oven i Stoltenberg, Helsinška federacija za zaštitu ljudskih prava, Europski parlament i međunarodna javnost. Spremni su nas na svaki način podržati, dati nam konkretne programe i sredstva za njihovo finansiranje, poslati nam svoje eksperte da usavrše naše stručnjake u primjeni najnovijih tehnologija, prenijeti nam svoja demokratska iskustva i graditi sa nama ravnopravne odnose. Na temelju međusobne korektnosti, ekonomskih i političkih interesa ustanovit ćemo odnose sa našim sjevernim susjedima, Republikom Hrvatskom, i osigurati upotrebu bescarinske zone u našoj pokrajini i slobodne zone u luci Rijeka. Također, nakon konačnog definisanja Unije Republika Bosne i Hercegovine, tražit ćemo rješenja za suradnju sa svim njenim konstitutivnim članicama. Građani Zapadne Bosne, dame i gospodo, najčešće će interese u Uniji Republike Bosne i Hercegovine i na međunarodnom planu zastupati naši političari, diplomati, privrednici, naši najbolji kadrovi. I sam ću vlastitim primjerom čovjeka koji nikada nije izdao data obećanja tražiti od svih njih da nikada svoj rad ne usmjere protiv nas i naših interesa. Mi ne smijemo sa naše strane napraviti niti jedan potez koji bi ugrozio mirovne pregovore o Bosni i Hercegovini i vratio njih na razinu sa koje se ne bi moglo predvidjeti neko opće prihvatljivo pravedno rješenje. Zato svi naši zahtjevi, kako sam stalno isticao, moraju biti pravedni, realni i odmjereni. Stalno moramo imati na umu također i intenzivnu želju i potrebu velikog broja građana muslimanske nacionalnosti sa područja općina Predor, Sanski Most, Bosanski Novi i Bosanska Krupa za povratak na svoja vjekovna ognjišta. Ja znam da neke bivše općine, Vrnograč, Pećigrad, Kulen Vakuf, Bužim i druge, žele ponovo status općina. Ako je to volja njihovog stanovništva, nema nikakvog razloga da ih u tome sprečavamo. Moramo također stvarati sve pretpostavke za slobodnu vjeroispovijest. Izgradit ćemo nove vjerske objekte. Oštećene bogomolje ćemo obnoviti i pokazati svim na prostorima bivše Jugoslavije da religija povezuje, a ne razdvaja ljude, kao što to uostalom nalažu i Božje zapovijesti. Ali nećemo dozvoliti zloupotrebu vjere u političke ciljeve, kao što to na najperfidniji način u ovom ratu čine neki funkcioneri stranke Demokratske akcije. SDA i vlast u Sarajevu nisu nas se sjetili ni pri podjeli novčane i humanitarne pomoći, pa je naš narod u Zapadnoj Bosni u proteklih 18 mjeseci dobijao samo mrvice. Dragi krajišnici, ne smijemo živjeti u iluzijama da će naše današnje odluke naići na odobravanje svih. Posebno će one biti kost u grlu onima koji su od Zapadne Bosne htjeli napraviti najveću grobnicu muslimanskog naroda. Ali mi nećemo naše neprijatelje progoniti staljinističkim metodama, isprobanim i na nama, već nebrojeno puta. Neprijatelji nama mogu biti samo oni koji ne znaju šta je Zapadna Bosna.
Budite uvjereni da će oni sami otići odakle su i došli. Njihovi putevi nas ne interesuju. Pred nama je naš težak, ali dostojanstven put novog oporavka od ratnih šokova, put ekonomske obnove i put gradnje novog povjerenja među krajišnicima, svim narodima i svim vjerskim konfesijama. Neka nam moj primjer bude pouka i garancija da je pravda neuništiva. Ja sam po ko zna koji put u svom životu spreman podnijeti teret novih udara. Pogotovo što vjerujem da nisam sam protiv svih, već znam da smo zajedno i vi sa mnom i ja s vama. Krenimo odmah u akciju preporoda naše autonomne pokrajine Zapadna Bosna i to gordo, hrabro i dostojanstveno. Zapadna Bosna nam širom otvara vrata. U želji da na pravi način predstavimo naše potpisnike inicijative za osnivanje autonomne pokrajine Zapadna Bosna, predlažem da donesemo odluku o konstituisanju ustavnog poretka autonomne pokrajine Zapadna Bosna. Molim odvjetnika Božidara Šicla da podnese tekst ove odluke. Glavni odbor inicijative za konstituiranje autonomne pokrajine Zapadna Bosna na svojoj sjednici 27. septembra 1993. godine održanoj u Velikoj Kladuši donosi sljedeću odluku o konstituiranju ustavotvornog parlamenta. Član 1. Glavni odbor inicijative za autonomnu pokrajinu Zapadna Bosna sebe konstituiše u ustavotvorni parlament pokrajine Zapadna Bosna na osnovu volje potpisnika inicijative. Član 2. Član 2. Ustavotvorni parlament ima zadatak da prihvati Ustav, prihvaća zakone i druge propise i sprovede izbor zastupnika u budući parlament. Ustavotvorni parlament ovom odlukom preuzima vrhovnu zakonodavnu vlast u pogledu nadležnosti koje određuje rezolucija o ustavnim principima pokrajine Zapadna Bosna i obavlja i to izbora zastupnika u parlament pokrajine. Član 3. Svi propisi koji su važili na dan prihvatanja ove odluke ostaju na snazi ako nisu u suprotnosti sa propisima koje prihvaća ustavotvorni parlament. U slučaju nejasnoća o spornim pitanjima odlučuje ustavotvorni parlament autonomne pokrajine Zapadna Bosna, odnosno predsjedništvo tog parlamenta. Član 4. Skupština okruga Bihać i izvršni odbor okruga Bihać prihvatanjem ove odluke prestaju svojim radom, a sva njena prava i dužnosti preuzima ustavotvorni parlament pokrajine Zapadna Bosna, odnosno predsjedništvo tog parlamenta. Član 5. Odluke i propisi općinskih skupština ne mogu biti u suprotnosti sa propisima koje prihvaća ustavotvorni parlament pokrajine Zapadna Bosna. Član 6. Ova odluka stupa na snagu u momentu njezina prihvatanja. U Velikoj Kladuši dana 27. septembra 1993. godine. Stavljam prijedlog ponuđene odluke na glasanje. Ko je za, molim da digne ruku. Ko je protiv?
Nema niko. Ko se uzdržao od glasanja?